Govorimo pre svega sa damom, gospođom Jelenom Jovković, direktorkom turističke organizacije Aleksandrovac. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro vama, vašim kolegama u studiju i dragim gledalcima. Hvala vam što ste sa nama ovog jutra. Sa nama je i gospodin Kosta Butinjac, vinar, vitez vina viteškog odreda, viteškog reda, monaha Doroteja. Dobro jutro i vama i dobrodošli u naš program. Dobro jutro, dobro vas našao. Hvala vam. Ovo je negde postala tradicija, 11. godinu za redom, i sami ste se negde začudili da je toliko godina prošlo. Oko 50 porodičnih vinarija će svoje podrume otvoriti za posetioce. Da li su potvrđena i učešća nekih vinarija iz regiona sa kojima, eto, opet možda tradicionalno sarađujemo? Pa naravno da da, 1. maja imamo, kako ste već sami rekli, 11. po redu Međunarodni sajam vina pod nazivom Župa 2024. Kao sama manifestacija predviđen je i osnovan je u smislu očuvanja tradicije, ali i afirmacije i razvoja vinarstva i vinogradarstva i podsticanja da se otvaraju nove vinarije. Tako da, osim tradicionalnih porodičnih vinarija, čiji je predstavnik danas sa nama, imamo dosta mladih ljudi, čak imamo i dama, i time moramo da se pohvalimo. Ali osim vinari Župe, koji su predvodnici, jel te, i učesnici na našem sajmu, biće dosta učesnika sa teritorije naše lepe Srbije, ali isto tako imaćemo i 20-ak učesnika iz inostranstva, zato imamo i ovaj prefeks međunarodni. Imaćemo vinarije iz Bugarske, Rumunije, Hrvatska, Slovenija, rekla sam Bugarska, Makedonija i po prvi put čak i Albanija. Tako da širimo koncept. Šta to oni imaju da ponude u ovom smislu? Imaju. Negde naše tržište prosto nije... Nije, ali naši vinari odlaze tamo, a i ovo je prvi put da će se neko pojaviti. Tako da pozivimo vas i sve vaše gledaoce da, ako žele da provedu, nisu još uvijek odlučili gde će za 1. maj, ili nisu otputovali, ili se nalaze u Vrnjačkoj banji, na Kopaoniku, gde su već popunjeni svuda kapaciteti, da posete Aleksandrovac i Župu, jer ima toliko toga da ponudi i da vidi, a jako je zanimljiv sam program sajma, koji će potpuniti, osim toga što će moći da degustiraju vine, moći će da obiđu muzeje koji će tog dana raditi od 10 do 18 časova, muzej vinarstva i vinogradarstva, koji je neizostavan za obilazak, jer će se sa sasvim drugom slikom vidjeti samo vinarstvo i vinogradarstvo u Župi i u Srbiji i zavičajni muzej Župe. Apsolutno. E sad, kad govorimo o porodičnim vinarijama. To je jedno pre svega divno zanimanje. Najviše što sam ja učestvovala u proizvodnji vina je gaženje grožđa. Da li se i ove godine negde uporedo sa sajmom župljani spremaju i za berbu? Naravno, mi smo vinogradari opredeljeni smo početkom vinogradarske godine, koja pada nekako na praznik Sveti Trifun, to je 14. februar. I onda mi počinje naša kalendarska godina, odnosno vinogradarska godina. Počinje vegetacija malo kasnije, pratimo vegetaciju. Nikad nećete znati kakva će berba biti, sve zavisi od vremenskih uslova u toku godine. Jer, kaže, zemlja je majka, čokot je otac, vino je dete, a klima kao vremenske prilike je sudbina. I onda ne znamo šta će biti, trudimo se da to uradimo kako treba i radujemo se sunčanoj godini, gdje se dobija dobro grožđe, odnosno dobija se dobro vino, samim tim što je dobro grožđe. Naravno, kad govorimo o vinarstvu, vinogradarstvu, nekako je vrlo inspirativna tema, pogotovo za one uživaoce vina kao takvog. Koliko ćemo imati prilike da se i ove godine, kao i svih prethodnih, negde upoznamo sa svim selekcijama koje nudi pre svega Srbija, naravno onda i gosti iz okruženja? Pa eto, to su prilike, sajmovi, saloni vina, to su prilike da ljudi pokažu ono što su stvorili u svom vinogradu prvo, pa posle toga u svom podrumu. I zaista je jedinstvena prilika da se pokaže javnosti, posetiocima, uživaocima vina, da oni vide šta smo mi to stvorili i na koji način smo radili u razgovorima sa njima, menjajući iskustva sa kolegama. Tako da je to jedna jedinstvena prilika da se pokažemo i da vidimo ko je šta stvorio, da jednostavno, ako napravite dobro vino pa setite sami kuće, onda narod to nije vidio, ljudi nisu videli, niste uspjeli. Mora da pokažete ono što ste uradili. Tako da je to dobra prilika, posebno je Župa, jedna čarobna regija koju bih ja izdvojio, ne samo zato što sam ja župljanin, nego zato što je zaista jedna čarobna vinogradarska kotlina koja daje izuzetne kvalitete grožđa. Posebno bih naglasio, mi kažemo, župske autoktone sorte, srpske su naravno, a župski prokupac tamjanika, jagoda. Dođite da vidite kako se to radi, da uživate jednostavno. Vino ima više aspekata, ima verski, ima kulturološki, ima zdravstveni, ima religijski i tako dalje. Sve je to tu. Tako da, i kaže Isus na kraju, ko ne jede telo moje, ko ne pije krv moju, neće biti dostojan mene, misleći da mu je telo hleb, a krv vino. Absolutno, da, to je. Hvala vam što ste i to pomenuli u okviru ovog razgovora. Kad govorimo o učesnicima, da li se negde saradnja proširuje, da li se interesovanje proširuje i kako su domaće vinarije, upravo te porodične vinarije zadovoljne, pre svega naravno i samim sajmom, ali i onome što on donosi u Župu? Pa, saradnja se razvija, koncept se razvija iz godine u godinu, kao i svaka manifestacija u Župi dobija neki novi oblik. Evo, sad smo oplemenili malo i program, tako da je i drugačiji program sajma. Program sajma biće istaknut, odnosno već je istaknut na stranici www.sajamvina.org.rs, ali ukratko da kažem vezano za program, zato što se to tiče i samih učesnika, njima će biti zanimljivo, a i samih posetilaca koje očekujemo. Veče uoči sajma u 19 časova u Muzeju vinarstva i vinogradarstva u Aleksandrovcu održat će se jedno jako interesantno predavanje Vinska saga Srbije. Biće posvećeno vinogradima kroz vekovi umetnost, čitava ta spona. Onda 1. maja otvaramo sajam za posetioce u 12 časova, a svečano otvaranje sajma biće oplemenjeno učešćem Dinamiki Music, električni gudački trio. Tako da taj program će voditi naš takođe vitez vina Miša Ćirić, svima poznat. Kasnije ćemo imati i tematska predavanja koje su vezane za same učesnike i baš su prilagođene teme i radionice u razgovoru sa vinarima. Jer stvar je u tome što ne samo promocije, već i da ljudi koji da se sretnu na sajmu, da razmene iskustva međunarodna, naravno mi kao degustatori da nazdrave, ali i sami učesnici imaju mnogo toga za reći i za pokazati, a pošto su oni naše zvezde i naši najbolji ambasadori, imaće 2 radionice koje su njima vrlo korisne. Jednu će održati gospodin Toma Ivanović. Tema radionice je strategije pozicioniranja župskog prokupca na tržištu, što je jako bitno. A druga radionica održat će se u 16 časova. Nju će držati gospođa Spomenka Babić-Banković. To je inovativna strategija primjene grožđanih polifenola u ljudskom zdravlju i biocirkularnoj ekonomiji. Tako da kasnije imamo i gospodina Aleksandra Tokovića, također viteza iz Viteškog reda i Subotice, koji će održati svoj mini koncert. Dakle, svi su tu. Dakle, svi su tu. Samo očekujemo posetioce da nam se oni pridruže da zajedno istrimo. Njih neće faliti. To je sigurno. Da li mislite da čovjek može da kaže da se u vina razume samo onda kada se razume i u sam proces proizvodnje? Ili je ipak degustacija ono što je primarna pomisao? Pa, postojimo mi koji stvaramo vino, gajimo grožđe i postoje oni koji uživaju u vinu. Mi stvaramo, gajimo grožđe, pravimo vino i mi uživamo, naravno. Ali postoji grupa ljudi i to je najveća grupacija koja samo uživa u vinu. I vino je zanimljiva priča, izazovna je, hedonistička je priča, pa ljudi sami tim žele da nauče što više o vinu i naravno da ovladaju svojim ukusima, da bi mogli to da slažu sa hranom, prijateljima, dobom dana, muzikom i tako dalje. I izazovno je znanje. Znate, kaže, posebno je zanimljivo da muškarac poznaje dobro o vinima i tako dalje, pa neki zna malo više, neko malo manje, ali zna da pije. To im je svima zajedničko. Tako da priča je beskrajna. To je kao ruski klasici. O vinima i grožđu možete da pričate danima, noćima, ja bar. Tako će biti i od 1. maja. Tako će biti, da bome. Spremni ste da neke stvari ponovite i više puta dok god ima interesovanja. Apsolutno, želja je jeste da ljudima što više dođe do pre svega je to edukativna stvar, hedonistička stvar, kultura, vaspitanje, jer nošenje uniforme viteškog reda Monarh Doroteja jeste zadatak da se ljudi edukuju, da dožive kulturni sadržaj svog tog vinarstva, vinogradarstva, ne samo ajmo da sednemo da pijemo, moramo da shvatimo šta je to. Htjela sam da vas pitam koja je sorta negde vama omiljena, ali sam shvatila da bi to možda malo bilo neozbiljno s moje strane. Ne, u redu je, pitanje je dobro. Pa svaki čovjek koji je uživalac vina ima neki svoj favorit, neki svoju sortu. Ja kao lokal patriota moram da pomenem Prokupac i moju jagodu koju sam oživeo, vratio na scenu, ali isto tako gajim i jednu internacionalnu sortu Pinot Noir koja je meni najomiljenije vino i najbolje vino na svetu, ali to je ovako subjektivno, neko će drugačije. I ono što je negde posebno važno za sve vinare i vinogradare, koliko su zadovoljni profitabilnošću? Ipak je ljubav ono što je tu na prvom mestu. Reklo bi se da je zarada ipak nešto što ne možemo baš računati. Pa ko bude posmatrao te dve stvari zajedno, onda će uspjeti. To je win-win kombinacija. To je to, a neko ko želi samo da zaradi ili neko ko samo hoće da uživa u vinu, pa treba mu nešto i da zaradi. Jeste da se napraviti dobro vino, pokazat će ljudima, ali moraju da se radi. Dve stvari koje mora da idu zajedno. I profit, i kvalitet, i uživanje. Apsolutno jasno. Onda ćemo napraviti dobru priču. Apsolutno jasno. Više na temu vina možete čuti i kada počne 11. Međunarodni sajam vina Župa 2024. Još jednom da ponovimo, zvanično će sajam biti otvoren za posetioce 1. maja u 12 časova. Pozivamo vas i vaše gledalce da upravo o tome o čemu govorite, da dođete da probate i onda pronađete svoje omiljeno vino. A mi ćemo biti divni domaćini, a vas očekujemo i u berbi grožđa da se podsjetite gaženje grožđa. Da, na to uopšte nemojte da sumnjate. Ja sam zagarantovan posjetilac, povešću sve one koji mogu da stanu u jedna kola. Ako treba organizovan prevoz iz Beograda, može, u jedan autobus taje do 52-30 putnika. Mi ćemo organizovati sve, samo želja da dođete. Ja pozivam sve naše gledalce da se pridruže 11. Međunarodnom sajmu vina Župa 2024. godine od 1. maja. Imaćemo prilike da se družimo i što je najvažnije, da nešto novo naučimo, da iskoristimo priliku i za druženje, za razmenu iskustava. Vama najlepše hvala što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Hvala vama.